Nada mais que isso. Tá vivo. Pode vir, pô. Pode vir, nada mais. Opa! Mi se bavimo sa uzgojem od 2018. godine, znači od onog momenta kad smo dobili prvo lego. Prvog mužjaka smo nabavili 2015. godine, iskreno kao kućnog ljubimca, znači mi nismo imali plan da se bavimo sa uzgojem, no međutim, igra okolnosti, sve posjećivanje izložbi, želja nam se javila. Normalno je došla i ženka nakon tog mužjaka. 2019. godine na svijet nam dolazi momak Sevdah. On se znači koti u Dugom Selu mjesta Zagreb kod gospodina Ivana Šarića. On mu i dodjeljuje ime Sevdah, sestri daje ime Sabur. Iz ljubavi i strpljenja prema ovoj pasmini Sevdah kao Sevdah je posjećivao mnoge izložbe i na svakoj izložbi je on plijenio tom svojom pojavom. Znači, kad se pojavi s tim svojim raskošom, uspijevao je, znači postizao je veoma dobre rezultate. U razredu mladih je na prvoj izložbi već zatvorio šampionat mladih, kasnije onda zatvorio je znači šampionat BiH. Tim nekim njegovim uspjesima, znači tako ranim uspjesima, smo ja i muž odlučili da ga pošaljemo na svjetsku izložbu VDS u Češkoj, grad Brno. U iščekivanju smo normalno, negdje u dubini duše smo očekivali da će dobiti, kao svaki vlasnik, znači kad pošalje svog psa na izložbu ili odvede na izložbu, normalno da očekuješ pobjedu, ali sve zavisi znači od tog momenta, od konkurencije, od kako se pas predstavi na kraju krajeva do sudije koji znači donosi glavnu odluku. Naš pas Sevdah je taj dan uz svoju hendlericu Laru Kralj znači plovio, da tako kažem, ringom. On je baš bio ono osmijeh na licu i kod nje i kod njega. Sudija mu je dodijelio znači titulu Best of Breed i samim tim je znači ostvario se u naslovu svjetski pobjednik za 2021. godinu. Vraća se kući, normalno, kad sam dobila tu vijest, emocije su se jednostavno pomiješale. Sve se to pomiješalo. Na prvi moment mi je bilo žao što nisam u tom momentu s njim, znači kad sam dobila vijest, što nisam tu da ga zagrlim, kako inače mi proslavljamo te naše pobjede. Ali sa nestrpljenjem sam ga očekivala, znači s mužem, oni se trebao vratiti s mužem. Kad su došli, jednostavno, puno ti srce, njegova pojava, sve to što je on postigao, nismo očekivali ovoliko popularnost, da će ovoliko on privući tu sa tom svojom pobjedom pa medijsku pažnju. Sve smo to nekako dogovarali, ja i muž, da to bude u krugu porodice, da to bude sa njegovim uzgajivačima iz Hrvatske, da se nekako okupimo i sa drugim uzgajivačima, ne samo iz Hrvatske, znači tu iz BiH, gdje mi svi zajedno radimo i njegujemo ovu pasminu. No, međutim, krenula je znači onda lava poziva sa TV kuća, sa portala. Svi su oni htjeli reportažu, evo isto kao i vi danas što ste nas kontaktirali. Uglavnom, zadovoljni smo sa njegovim uspjehom. Njegove dvije čerke su tu u boksu, znači ona je kreću, ako Bog da, od već ove godine Lara već postigla u razredu štena veoma odličan uspjeh. Znači, bila je najljepše štene na komplet izložbi. I Loru ćemo, ako Bog da, prezentirati. Mi ćemo i dalje nastaviti da radimo, kako smo to sad radili, čak i bolje, da ulažemo znači maksimum od sebe, da njegujemo ovu pasminu, da je prezentiramo kako kod nas u BiH, tako Hrvatska, Slovenija i dalje, šire. Njegova funkcija je znači kao ovaj tornjaka je u stvari funkcija pastiraca. Oni su znači pridruženi tom svom stadu, pridruženi su naravno i porodice, ako su već kao kućni ljubimci. Dobri su čuvari, u prisustvu vlasnika znači imaju skroz drugačije ponašanje, jer tad znači vlasnik je tu koji će
odobriti da neko uđe u dvorište ili eventualno da neko priđe u stadion. Kad nema vlasnika, onda se on postavi zaštitnički, znači zna veoma dobro razdijeliti, znači, stvari kako šta ide postaviti. Sevdah ko sevdah je veoma prema djeci druželjubiv, općenito tornjaci jesu takvi, ali on se baš preda maksimalno djetetu. Dozvoljava čak i da ga djeca jašu, da ga vuku za uši, da toliko je pun strpljenja, toliko je nježan div, a u biti je nježan prema djeci.